Zahvaljujem se svim kandidatima koji nas gledaju putem YouTube-a, zahvaljujem se svim članovima komisije koji su prisutni ovdje trenutno, znači na žrijebanju, i zamola bih našeg sekretara da vodi zapisnik o žrijebanju. A dala bih riječ gospodinu Adnanu Hodžiću da vodi, znači, sam proces žrijebanja. Hvala vam najljepša i ugodan ostatak dana. Dobar dan svim kolegama u sali, dobar dan svim kandidatima koji nas prate. Sad ćemo pristupiti žrijebanju kako će se kandidati nalaziti na listama. Svi kandidati su u Excelovom fajlu složeni po po abecednom redu, a žrijebanje ćemo vršiti čim nam naš Excel dozvoli to slučajnim odabirom mjesta. Proceduru ćemo ponavljati po tri puta, uvijek za isto područje, čisto da svi koji gledaju ovaj prijenos mogu uvidjeti da se nikad ne ponavlja isti redoslijed, da bi bilo jasno da nema nikakve mogućnosti da se na bilo koji način manipuliše ovim podacima. Moramo malo sačekati da nam proradi ovaj Excel. U vrhu svake liste piše koje je mjesno područje, koliko se bira članova sa tog mjesnog područja. Tako da, prilikom glasanja na izborima, samim ćete moći da okružite za dato mjesno područje tačno onaj broj koji se bira. Znači, ne smije biti više. Maksimalno možete da okružite broj biranih. Nešto je usporio, daćemo mu malo vremena. Ogroman je fajl, ima 30 mjesnih područja, ima 30 različitih šitova, pa molim za malo strpljenja. Dobro, evo, je Excel proradio, sad ćemo pristupiti žrijebanju za... Da je došla ranije. Možemo sad nastaviti ovaj proces. Znači, sad ćemo izvršiti žrijebanje za mjesnu zajednicu Bardakče, bira 7 članova, kao što vidite ovdje su poredani po abecednom redu. Znači, idemo prvi krug sortiranja. Ponovit ćemo još dva puta istu proceduru, čisto da vidite da se svaki put mijenja. Ovo treće biranje ćemo smatrati konačnom listom, tako da sad vidite ovo s ove strane, vidite redoslijed na listi kako će biti kandidat. U tog sutrašnjeg dana će na našoj web stranici biti objavljene sve kandidatske liste tačno sa redoslijedom kandidata. Prelazimo na Betanju, mjesna zajednica Betanja. Dalje vam neću objašnjavati pošto je postupak isti. Izvinjavam se. Znači, Betanje smo završili, idemo, mjesno područje Bjelave, bira se 4 člana.
prelazimo na mjesnu zajednicu Brijeka, koja ima 17 kandidata. Nadam se da naši gledalci mogu vidjeti znači, Brijeka je gotova, idemo na mjesno područje centar. Dobro, mjesno područje Ciglane 1. Ciglane 2. Crni vrh. Dolni Vlešci. Mjesno područje Đičkovac. Sljedeće je mjesno područje Gorica. Pretpostavljam da sam možda prebrzo za ove koji gledaju na ali tako ponavljam da će tog sutrašnjeg dana svi rezultati biti na web stranici opštine. A i ko želi detaljnije da pogleda, uvijek može pogledati snimak na našem kanalu. Ovo ću malo povećati da vidite, Hrastov ima puno kandidata, pa čisto da 24 kandidata na Hrastovima, a 800 članova bira. Znači, Koševo 1, bira se 3 člana. Dobro. Koševo 2. Bira se 5 članova, 12. Dobro. Košarsko brdo 1, bira se
4 člana, toliko ih ima. Evo, dobro. Košarsko brdo 2, bira se 5 članova, ima 9 prijavljenih. Marijin dvor 1 ima 13 kandidata, bira se 4. Marijin broj 2, 4 kandidata, bira se 3. Metaš 1, 2 kandidata, bira se 2. Metaš 2, bira se 3 člana. Mrković, bira se jedan član, ima jedan kandidat. Ovdje nemam potrebe žijevati, ovdje se redoslijed. Zna. Ma ne mogu, ova. Navarevo, 5 članova se bira. Znači, park. Pionirska dolina. Sedam se bira u Penirskoj. Potekija, 3. 3 kandidata, 2 se bira. Molim kolege, sjeti da idem uživo. Pa dobro. Mjesno područje Skenderija bira se 5 od 7. Mjesno područje Sogbunar 20 kandidata, bira se 7, ali lijepo što ima ovoliki broj kandidata. Dobro, izvinjavam se na grešnici. Dobro, mjesna zajednica Sogbunar nije mjesno područje, izvinjavam se, pogrešno sam pisao u pripremu.
Znači, mjesna zajednica Šip, bira se 5 članova, ima 15 prijava. Crkva oslobođenja, bira se 4 člana. Šest. I mislim da je još ostao Višnjik. Bira se 4 člana, isto ima 6. S ovim žrijevanjem smo završili, nisam 100% siguran da su kandidati mogli zapamtiti svoje redoslijed, tako da ponavljam još jednom da ćemo sutra u toku dana objaviti sve kandidatske liste za mjesne zajednice. Ovdje smo žrijevali po mjesnim područjama, ali na glasačkim listićima će biti za mjesne zajednice koje sastoje iz više mjesnih područja, bit će objedinjene i bit će tačno napisano u pustu koliko kandidata se može zaokružiti. Ja vam se zahvaljujem i prijatno.